Savjetodavna služba javna je ustanova za savjetodavnu djelatnost u poljoprivredi, ruralnom razvoju, ribarstvu te unapređenju gospodarenja šumama i šumskim zemljištima šumoposjednika. Savjetodavna služba u Hrvatskoj postoji već 25 godina i trenutačno ima 21 podružnicu te 110 ureda i ispostava u kojima je profesionalno angažirano više od 260 stručnih zaposlenika. Ravnatelj savjetodavne službe Hrvoje Horvat stigao je u Osijek u srce hrvatske žitnice predočiti novi model rada i početak sufinanciranja iz EU fondova za ruralni razvoj. Oko naših aktivnosti često puta postoji jedna nepoznanica o tome što mi zapravo radimo, možda čak i neka predrasuda da mi samo čekamo da nas neko pita za savjet. Dakle, naše osnovne savjetodavne aktivnosti, to je ovo gore prvo što vidite, individualno savjetovanje i grupne edukacije, to je ono zapravo po čemu nas svi uglavnom poznaju. Međutim, ono što se svaki dan događa u službi je ovaj cijeli popis aktivnosti koji se događa i van ovih osnovnih. Dakle, tu su ad hoc informacije koje dajete kad god vas to korisnik traži. Tu je pomoć poljoprivrednicima kod godišnje prijave potpore, dakle taj naš poznati Agronet. Tu je FADN istraživanje koje se provodi za potrebe Brisela i ministarstva. Nadzor integrirane proizvodnje, tu su poslovi novi u šumarstvu, dakle većinom svi poslovi u privatnim šumama idu sada preko nas. Statistička istraživanja, prognoze za zaštitu bilja, poznati neki programi kao što je šema školskog voća, dakle sve to ide kroz službu uz ove osnovne djelatnosti. Tu su naravno i nekakvi opći poslovi, organizacija manifestacija koja se podrazumijeva da je svake godine da se njome bavimo. Ja bih sada odmah prešao na bitno, dakle što je to novo u našem radu, što je to novo u modelu savjetovanja. Izlazimo s nečim što smo nazvali katalog savjetodavnih usluga. Znači, želimo poljoprivredniku ponuditi na jednom mjestu koje su to konkretne usluge koje mu dajemo i da on sam u razgovoru sa savjetodavcem odabere onu uslugu koju točno treba. Dakle, smanjujemo taj nekakav proizvoljni utjecaj savjetodavca ili samog korisnika i idemo sa konkretno popisom onih aktivnosti koje čovjek treba, koji ih sam onda sa savjetodavcem dogovara, a riječ je zapravo o 90 savjetničkih paketa. Dakle, u katalogu su savjetnički paketi koji su složeni ovisno o vrsti proizvodnje, ovisno o vrsti potrebe, znači paket nekakvo početno mljekarstvo, paket hortikultura, specijalni paket ekološka poljoprivreda, dakle takvih ukupno 90, ovisno o vrsti proizvodnje, biti će u katalogu i u njima se konkretno definira što mi zapravo radimo na nekom gospodarstvu. Dakle, do sad ste imali jednu razinu slobode savjetodavca da odlučuje prilično autonomno što i na koji način će raditi. Danas smo u paketu opisali, imate svi primjere, ostavili smo po stolu, ovo smo uzeli jedan koji je zanimljiv za ovo područje. Dakle, u paketu se nalazi situacija trenutna koju poljoprivrednik prepoznaje u opisu paketa, koje su to njegove želje, što vi zapravo želite s paketom postići, što mi nudimo, koje su sve aktivnosti koje nudimo i koji je očekivan rezultat. Dakle, to je bitna stvar da mi sada zajedno s korisnikom u samom početku dok definiramo paket već razmišljamo, orijentiramo se na taj finalni rezultat zašto uopće ću ja dolaziti na tvoje gospodarstvo i što ćemo raditi i što želimo od tog našeg savjetovanja. Dakle, evo, to ćete moći proučiti. Dakle, ovakvih 90 se nalazi u katalogu usluga i to je jedan model koji trenutno mislimo da dolazi iz samog vrha savjetodavstva svjetskog i prema mojim informacijama jedino Baden-Württemberg u Njemačkoj i Austrija ima sličan pristup. Dakle, smatramo da je to definitivno jedan pozitivan iskorak. Ono što je dodatno uz katalog i pakete, dakle, gospodarstva smo odlučili voditi mi smo to nazvali kartica gospodarstva, neki su u šali rekli zdravstveni karton gospodarstva, znači hoćemo kompletnu informaciju o gospodarstvu u elektronskom sustavu, dakle našem internom i onda povijest svih aktivnosti koje se događaju, dakle osnovni podaci o gospodarstvu i povijest svih aktivnosti koje se događaju, dakle i ovih aktivnosti koje idu iz paketa, da možemo točno definirati prema našim savjetodavcima
s kime su radili, što su radili. Kad uđete na karticu gospodarstva, koja je to povijest rada bila, što se tu zbivalo, koji su problemi bili, koji su finalni rezultati. Dakle, jedan skup vrijednih podataka i dijagnostike i samog povijesti rada, ali i statistike. Jel? Danas, sutra, vjerujemo da bi to bio čak i najvrijedniji izvor statističkih podataka o našim poljoprivrednicima. Sve skupa je smješteno u IT sustavu kojeg imamo od prije, ali koji je sada nadograđen. Puno preciznije će biti moguće analizirati po pojedinom savjetodavcu, po podružnici, po vrstama proizvodnje, po vrstama korisnika, što se zapravo događa u samom savjetovanju. Evo, to je što se tiče ovih novosti u savjetovanju 1:1. Inače, ovo su osnovne teme, dakle najbitnije što će se nuditi kroz pakete je konkurentnost i modernizacija, tu su nam prioritetno mladi, nove teme u području šumarstva i pogotovo ovaj dio oko standarda, okoliš, klima, dakle to je ovaj jedan paket standarda i novih pravila koje korisnici moraju poštivati da bi ostvarivali potporu. Otvoreno za sve korisnike i prema trenutnom pravilniku maksimalno dva ovakva paketa će biti moguće koristiti u 3 godine. Međutim, kad kažemo paket, to je zapravo jedan proces savjetovanja koji traje možda i par mjeseci, pa smatramo da je za sad ovo optimalna brojka. Ako se naravno pokaže potreba, mijenjat će se ovo, pa je moguće otvoriti i za više toga u budućnosti. Dakle, ovo su novosti koje dolaze u ovom području grupnog rada, znači edukacija, koja je inače jedna od naših osnovnih aktivnosti, ali sada ide kroz jedan puno strukturiraniji i određeni oblik, modularni da tako kažem. Dakle, imamo modul obavezni edukacije za poljoprivrede koji moraju proći svi korisnici mjere 10 i mjere 11 programa ruralnog razvoja. Dakle, taj obavezni modul za nekakvih 6000 poljoprivrednika traje 18 sati ili 3 dana i počinje se provoditi od prošlog studenog. Ono što je po meni izuzetno zanimljivo, u neobaveznom dijelu poljoprivrednici će se moći dogovoriti grupa od recimo 10 ili 15 ljudi koju edukaciju bi oni htjeli u tehničkom smislu unapređenja proizvodnje i imaju mogućnost sa nama dogovoriti do 60 sati strukovnog usavršavanja. Nakon tog strukovnog usavršavanja, koje uključuje i praktičnu nastavu, izdavali bismo certifikate o položenom ispitu i o tom usvojenom toj vrsti znanja, ovisno o čemu je modul savjetovanja, odnosno edukacije bio. Mi smo program strukovnog osposobljavanja završili još prošle jeseni, odobren je od strane ministarstva i evo, kao što rekoh, prije 2 mjeseca smo počeli raditi i na ovome. Inače, sam program se u potpunosti vodi online u IT sustavu koje sam malo prije spomenuo. Dakle, objavljuju se na dijelu koji govori o tim tečajima, objavljuju se tečajevi, dakle, postoji i sad kad odete gore, postoji poredani su tečajevi, odnosno najava tečajeva koji dolaze. Poljoprivrednici se prijavljuju direktno, mogu preko sustava, mogu preko naših savjetnika i vidi se točno, dakle, gdje je tečaj, ko su predavači, koliko je još preostalih mjesta. Dakle, sve je provedeno kroz sustav, nema petljenja s papirima, maksimalno je pojednostavljeno. I evo, to mislimo da je također jedna velika i zanimljiva novost. Što se sad zapravo sa svim tim događa? Spomenuli smo u samom uvodu financiranje, odnosno sufinanciranje iz europskih fondova. Dakle, kada smo završili neku edukaciju strukovnu ili savjetnički paket, kada je on, nakon što se generira završno izvješće, ide na autorizaciju korisnika. Dakle, to je isto jedna novost. Mi smo se odlučili hrabro pred korisnika staviti naš izvještaj o završenom educiranju, odnosno završenom paketu, da on to odobri. Da on prihvati i kaže da, mi smo to uspješno završili, nakon toga naplaćujemo provedene sate u toj aktivnosti iz Fonda za ruralni razvoj. Evo, dakle, to je sad otprilike cijeli taj ciklus.
katalog usluga, savjetnički paketi, edukacija farmera, sve skupa nakon odobrenja naplata iz EU fondova preko agencije za plaćanje. S time mi procjenjujemo da bismo mogli postići 20, možda 30% sufinanciranja. Teško je prognozirati jer ovisi dosta i o motivaciji samih proizvođača. Dakle, jedan dio je, ovo vidjeli ste, obavezan, ali postoji dio neobaveznog koji nadamo se da ćemo dovoljno motivirati i dovoljno ljudi imati zainteresiranih za usvajanje novih znanja, a onda naravno i veličinu našeg sufinanciranja. Ukupni cilj ovog svega o čemu sam pričao, dakle rasterećenje proračuna, sve skupa je jedan drugačiji način rada gdje je izrazita orijentiranost na rezultat, dakle manje priče prazne, a konkretno orijentacija na rezultat. Nemjerljivo veća mogućnost analize rada rezultata u odnosu na dosad i veća uključenost proizvođača. Dakle, ovaj sistem je puno demokratičniji, otvoreniji i transparentniji za samog korisnika koji kaže ovo mi se dopada, to hoću, ovo neću, i koji osim toga na kraju odobrava taj proces. Sve skupa, naravno, u cilju povećanja znanja i povećanja konkurentnosti naših proizvođača. Ravnatelj savjetodavne službe pojasnuje dinamiku primjene novouređenih mjera. Počeli smo sa ovim dijelom strukovnih edukacija. Sa ovim smo počeli u studenu. I odrađen je jedan lijep broj edukacija koje sad praktično testiramo prvi put ovaj sustav, da smo ju završili, da je odobrena i da idemo na agenciju za plaćanja. Upravo sad je to u procesu, ta prva naplata tih satnica. A sa ovim dijelom katalog, paketi, jedan na jedan rad na farmi, s tim krećemo sad. Čim se isprinta katalog, znači čim ga možemo pred korisnika, idemo s tim. Znači, sistem vam je ovakav. Mi smo sa farmerom definirali problem. Recimo da je farma mliječnih krava. Kolega u katalogu usluga definira paket sa proizvođačem. Oni se dogovaraju o tom paketu i on sada angažira, on otvara taj paket službeno u sustavu i angažira ostale kolege koji moraju sudjelovati. Znači, ako je recimo stočar posjetio farmu, a problem se tiče šireg farmskog menadžmenta, ishrane, menadžmenta polja, recimo usjeva, on tada angažira kolegu ratara, zaštitara, nekoga koji je stručan u zoohigijeni, dodatno ako on nije, znači očekujemo do 5-7 savjetnika na jednom paketu, ovisno o slučaju. Naravno, ako je jednostavan problem, recimo ako je ratarstvo i nije toliko kompleksna priča, možda će i samo kolega ratar otvoriti i završiti taj paket u recimo 3-5 posjeta gospodarstva. Ako je kompleksan problem, praktično taj proces trajanja jednog paketa može biti i godinu dana, teoretski.